U zakonodavnu, sudsku i izvršnu vlast mediji bi trebali biti ogledalo demokratičnosti društva. Koliko je demokracija razvijena u pojedinim zemljama, toliko su i mediji slobodni, te izvršavaju svoju zadaću na najprofesionalniji način. Novinar Zoran Krešić smatra kako su mediji u BiH jedan od boljih segmenata društva. Ono što posebno ističe, ja bih rekao, medije u Bosni i Hercegovini, što na neki način postoje, iako postoje tri, uvjetno kazano, konzumna područja, odnosno tri javnosti u Bosni i Hercegovini, mislim da opet pokazuju bitnu razinu profesionalnosti, što pokazuje i ne samo odnos prema, i bilo da su u pitanju unutar nacionalne, političke, bilo kakve druge teme, ja bih rekao da su u dovoljnoj mjeri izbalansirane, što je jako bitno za ovako složenu državu i složenu zajednicu koja jednostavno mora čuti i uvažiti sva tri različita stajališta, pa i ono na kraju krajeva ono što je sadržaj, istina, vijesti koje oni plasiraju. Kroz povijest mediji su se razvijali, smjenjivali jedni druge, a ostalo je ono vječito pitanje, koliku slobodu imaju. Da, mislim da je zaista nemjerljiva uloga medija danas, a sad koliko oni slobodu imaju, možemo o tome zaista više raspravljati i kolege koje evo su i više u medijima i više godina mogu govoriti kako zapravo mediji danas baš i nemaju potpunu slobodu. Evo vidimo sad ove reakcije oko afere respiratora, na što su se mediji sposobni, tako da i kako ih se sad sputava i kako se zapravo govori da su oni krivi za nešto što su iznijeli, a što zapravo možda i nisu trebali iznijeti. Kao i u svemu drugom, pa tako i kada su mediji u pitanju, BiH se prvo uspoređuje sa svojim susjedima, prije svega jer su nekada dijelili zajedničku prošlost u istoj državi, a proces tranzicije svaka od bivših republika vodila je na svoj način. Pa rekao bih da je Bosna i Hercegovina ipak iza susjednih zemalja, bez obzira što su rangirani po nekim svjetskim mjerilima, čak ispred susjeda, ja bih rekao da to nije slučaj prije svega u odnosu na Republiku Hrvatsku. Što se tiče Srbije, veliki broj prigovora je tamošnjih kolega, novinara, medija, jeste da su mediji pod utjecajem Vučićeve politike, dakle to se može na neki način primijetiti, ali Bosna i Hercegovina upravo zbog svoje te diverzificiranosti, ja bih rekao, i odnosno postojanje različitih javnosti u Bosni i Hercegovini, mi dobivamo jedan ukupni sukus, odnosno različita stajališta, i možemo vrlo, dakle, ja bih rekao, sa jedne potrebne distance i kao konzumenti, kao korisnici informacija, dobiti sve potrebne stvari kada pratite različite medije. Koliko su mediji značajni pokazala je ova posljednja kriza koja još uvijek traje, vezana uz koronavirus. Jer uz medicinsko osoblje, novinari su ti koji su najizloženiji, a svaki njihov teren u ovim okolnostima moguća je prijetnja ne samo njima, nego i njihovim obiteljima. Možda od 1 do 10 dao bih im ocjenu, pa recimo 8 za izvještavanje. Mislim da su bili u prvom planu tu da nam donesu, ne nam, općenito građanima, da donesu one prve informacije, pa evo svjedoči sama činjenica da su išli na preskonferencije, bili sa svojim kolegama, bili sa više svojih kolega i tako riskiraju naravno i svoje zdravlje. Ja mislim da su oni svojom odgovornošću, pristupom pokazali da se i ova kriza može prebroditi uz racionalno priopćavanje, donošenje informacija koje neće biti na neki način izazivanje, produbljivanje cijelove krize, izazivanje histerije, panike kod ljudi, a znamo da je veliki broj ljudi pod stresom zbog ove cijele situacije, dakle stariji ljudi, djeca koje nisu mogli izlaziti iz svojih domova, koji su non stop bombardirani informacijama. Mislim da su te informacije bile umjerene i odmjerene. Možete nas voliti ili ne voliti. I mi smo samo ljudi koji radimo svoj posao. U poslu ko radi, taj griješi, pa ako nekad i pogriješimo, nemojte nam zamjeriti, jer niko od nas ne voli namjerno griješiti.